Ja u nove godini želim da nema korone i da svi budemo zdravi. Za novu godinu želim da budem bolja u školi. Da roditelji, brat i sestra budu kod kuće i da svi budemo zdravi. Želim da u ovaj razred pođem sa petoma. Želim novi bicikl. Neka svi budu živi i zdravi. Željela bih da svi budu sretni i da nestane korona. Želim da završi korona i da moramo krenuti u školu. Želim da svi dobri ljudi na ovom svetu budu zdravi i sretni. A moja je želja da prođe korona i da se možemo svi zajedno družiti, slaviti Božić i Novu godinu. Pa eto, imam želju da prestane pandemija i da mi se svim zaposli. Moja želja za novu godinu su da završim 8. razred sa odličnim uspjehom i da upadnem u srednju školu. Želim isključiti mobitel, igrati se sa svojom djecom u kući i spavati i biti cijeli dan u pidžami. Obitelji da budu živi i zdravi i učiteljici će mi da bude isto zdrava i živa i to su. Da mi mama i tata i svi budu zdravi i živi. Volite se. Poštujte se i imajte razumijevanje jedni prema drugima. Uživajte u lijepim trenucima, a one teže, skupite svu snagu i prebrodite ih. Želim sjajne hemijske, sjajne flomastere, sjajne bojice i igračku. Želim da svi moji bližnji budu dobro i sretni i da proslavimo svi u veselju i blagostanju. Puno novih prijatelja i puno više smijeha. Poželio bih svima puno sretnih trenutaka, da se što manje moramo opterećivati virusima, zabranama i ograničenjima i da slobodno ponovo možemo uživati u nekim malim sitnicama koje nas čine sretnim. U novoj godini želim vam puno prekrasnih trenutaka ispunjenih radošću i ljubavlju. I sretnu i zdravu novu godinu. Želim da cijeli moj razred prođe spet i da nikome padne razred. Moja novogodišnja želja je da korona nestane i da nastavimo sa svojim normalnim životima. Sretan Božić i nova godina! Sretan!